Idemo sada do Hercegovine, gdje je posljednjih nekoliko dana aktivno više požara koji vatrogasci pokušavaju da suzbiju. Više od 50 požara je zabilježeno posljednjeg vikenda na području HNK. Najteže je bilo u Konjicu i Prozor Rami, gdje je u plamenu nestalo šuma, nisko rastinje, a pomoć, iako je tražena iz vazduha, nije došla. Predsjedništvo Bosne i Hercegovine nije odobrilo korištenje helikoptera. Potpredsjednik vlade HNK, Pero Pavlović, u ovim trenucima je s nama. Gospodine Pavloviću, dobar dan i dobrodošli. Poštovanje, dobar dan vama, pozdrav gledateljima BH televizije. Kažete mi, molim vas, vidjeli smo evo samo proteklog vikenda, ali to je, čini mi se, nekako bilo najizraženije, dakle, ogroman broj požara na području Hercegovačko-neretvanskog kantona. Da li sada ima i na kojim mjestima su ti požari najviše rasprostranjeni? Da li postoji stanovništvo koje je ugroženo, infrastruktura i tako dalje? Da, vi ste u vašem uvodu kazali proteklog vikenda, samo proteklog vikenda 50-ak požara. Ja ću kazati da danas, točnije u protekla 24 sata, kada je situacija nešto bolja, naši vatrogasci su imali iznad 30 intervencija. Znači, to dovoljno govori što su zapravo vatrogasci, civilna zaštita i građani na području naše županije kada su u pitanju požari proživljavali proteklih nekoliko dana ili bolje rečeno proteklih tjedana. Sretna je okolnost ili na svu sreću u ovom trenutku možemo govoriti da nije bilo značajnijih, dakle, materijalnih šteta ili ono što je još bolje, nije bilo povrijeđeni i stradali. Istina, imali smo i ozljedu jednog vatrogasca na području općine Čapljina, ali napor kojeg su ti ljudi ulagali, bilo da se radi o Prozoru, Rami, o Konjicu, Jablanici, Mostaru, Čapljini, Čitluku, Stocu, Neumu, Ravnom, dakle, taj napor kojeg oni ulažu je zaista nadljudski i pita se, vjerujem kao i većina građana, hoće li se konačno dogoditi da im netko pomogne, da im pomogne na način kao što ste to vi u uvodu kazali, jer u ovoj državi kojoj bi, neka mi svi oproste, čini mi se kudi kamo priličnije bilo ime uz poštovanje pokojnom velikom umjetniku i glumcu, prepoznatljivom po seriji Luz, Bunjen, Normalan, dakle, bilo bi konačno vrijeme da se negdje na nekoj razini dogovore, pa barem u ovakvim situacijama kada su ugrožena materijalna dobra, kada su ugroženi ljudski životi, da tad ne robuju nekim procedurama, protokolima i ne znam nija čemu sve iz svojih toplih fotelja i udobnih ureda, nego da promptno reagiraju i pomognu ljudima koji se, kao što rekoh, tjednima već bore sa požarima na području naše županije, iako, budimo iskreni, prava, ona istinska požarna sezona na području Hercegovačko-neretvanske županije još ni izdaleka nije započela. Da, vratit ćemo se malo kasnije upravo tome što slijedi. A evo, imali smo sada situaciju, spomenuli ste da je bila neophodna pomoć za gašanje iz vazduha, ali da ona opet nije došla. Imali smo situaciju takvu i prošle godine, dakle prošlo ljeto, kada također nismo, kada u stvari vi u HNK niste dobili to neophodno i prijeko potrebno gašenje i helikopter. Šta nam to onda, evo sada, šta možemo očekivati od ove godine? Da nam se situacija takva ponovi, da nadamo se da neće biti nekih većih žrtava, da se neće takve situacije desiti. A ja sam vam rekao, možda malo i nepristojno, ali nekako mi priliči ovaj naslov ove serije popularne i siguran sam da bi Feđa mogao imati puno materijala da napiše nešto i na ovu temu. Dakle, prosto je nevjerojatno, dakle, da mi imamo ljude koji nemaju radnog vremena, koji nemaju dana ni noći, nego jednostavno trče, spašavaju što mogu spasti, riskiraju sebe, svoje živote, upute u skladu sa nekakvim procedurama koje je zakonodavac propisao, zahtjev za potporu za gašenje iz zraka. Znamo da nemamo puno sredstava niti za gašenje iz zraka, ali onda to što imamo ne privedemo, dakle, toj svrsi, toj namjeni da gasi požar, iako to nisu isključivo za to namijenjena sredstva. Onda se dogodi da gospoda
koja o tome odlučuje, optužuju jedni druge. A šta mi, ili bolje rečeno, šta ti ljudi na terenu imaju od toga što se oni međusobno optužuju, kriv netko manje, netko više, helikopter nije poletio, šteta je načinjena. Mi smo pravili, dopustite mi, određene analize i prošle i pretprošle godine i svih ovih godina. Znate da Hercegovina vrlo često biva poharana požarom. Da bi samo na temelju štete koja nastane u jednoj godini od požara u našoj županiji ili u širem području Hercegovine, dakle šteta koja nastane kad je u pitanju drvna masa, kad je u pitanju flora i fauna, kad je u pitanju kvaliteta života, samo šteta koja nastane u jednoj godini bi bila dovoljna, dakle, da kupimo barem jednu letjelicu koja će biti od pomoći ljudima kad je to najpotrebnije. A onda se postavlja pitanje, a šta ako ju i kupimo? Evo, imamo sad neku letjelicu koja nije, Bog zna, koliko adekvatna, ali ne postoji konsenzus i dogovor kako da ju zapravo stavimo u funkciju da pomaže ljudima. Znači, osuđeni smo da se borimo sa onim snagama koje imamo. Ja zaista iz godine u godinu kažem da ti ljudi u Prozoru, Rami, Konjicu, Jablanici, Čapljini, Mostaru, Stocu, evo da nekoga ne izostavim, zaslužuju, dakle, naše poštovanje i divljenje, otkud zapravo njima tolika volja i energija da unatoč tako mizernim primanjima, unatoč opremi koja je nešto bolja u zadnjih nekoliko godina, to moramo priznati, iz dana u dan, iz noći u noć gase požar i jednostavno ne pitaju ni kada je završilo radno vrijeme, ni imali radnog vremena, a onda moleći neke, dakle, nadređene da im pošalju malo pomoći i ta pomoć ponovno ne stigne. Bojim se što će zapravo biti u vremenu pred nama, kada će nastupiti ona prava požarna sezona, ako ju tako smijemo zvati. Bojim se što će biti u 6., 7., 8. pa i 9. mjesecu u Hercegovini. Kažite mi, gospodine Pavloviću, ko u stvari prouzrokuje te požare? Je li većina požara podmetnuta ili je li nastala nekim prirodnim putem? Da li postoje istrage o tome? Pa gledajte, svi pokazatelji s kojima mi raspolažemo u proteklih nekoliko godina govore o tomu da je najveći broj požara uglavnom posljedica našeg neodgovornog ponašanja u prostoru u kojem živimo. Podsjetit ću, i to je vidljivo golim okom, da jedan značajan broj naših sugrađana koristi ovo lijepo vrijeme da bi svoja poljoprivredna dobra pripremio za proljetnu sjetvu. Čini mi se da se ove godine, zbog svih događanja na globalnoj razini, da su se ljudi odlučili za zasijati nešto više površina, što je sigurno za pozdraviti. I u pripremanju tih svojih površina logično je da pokupe značajne količine korova, ali onda taj korov očigledno pale na jedan neadekvatan način u neadekvatno vrijeme, na neadekvatnom mjestu, i onda se dogodi da požar izmakne kontroli i onda se proširi tamo gdje ga samo vatrogasci svojim napornim radom mogu zaustaviti ili ugasiti. Druga pak činjenica od koje također ne smijemo pobjeći i o čemu postoje indicije, pa u konačnici i konkretni pokazatelji, nekolicina požara u ranijim godinama, bojim se da ništa drugačije nije i ove godine, je posljedica namjernog podmetanja požara. Postoje pojedinci u našem društvu koji iz nekog razloga, je li on medicinske naravi ili je neke druge naravi, to ja zaista ne mogu suditi, uživaju u tome da naprave nered, da tako kažem, pa zapale i podmetnu požar. I svakako treba istaknuti i onu treću skupinu koja se često u našim promišljanjima što su uzroci požara spominje, a to je da se neadekvatnim čišćenjem onih površina koje bi po zakonu morale biti pročišćene dogodi da određeno iskrenje kod pruga, recimo ispod električnih vodova i tomu slično, ako se tamo dogode određena iskrenja, onda se zapali trava koja je u našem području u zadnjih nekoliko mjeseci izuzetno suha jer nemamo odavno obilnih padalina, i onda se dogodi požar koji zahvati širi prostor. Znači, tri su, čini mi se, ključna razloga ovakvog broja požara, ali onaj najbitniji ili onaj koji je najčešći, to je, čini mi se, naše neodgovorno ponašanje u prostoru u kojem živimo. A iz toga mi iz dana u dan pozivamo i apeliramo da se svjesni da se raditi na poljoprivrednim dobrima mora, ali ukoliko se to radi, da se bude maksimalno pažljiv i odgovoran, jer štete koje činimo prostoru u kojem živimo su zaista, zaista ogromne. Mi smo ovaj prostor prelijepi od nekog naslijedili. Bilo bi
ljudski, da tako kažem, da ga i onima koji poslije nas dolaze ostavimo barem onako kako smo ga mi dobili, ali bojim se da našim odnosom prema njemu, prema prostoru u kojem živimo, to neće biti tako. Evo, vi ste malo čas spomenuli da imamo s jedne strane, dakle, to su domaćinstva koji rade na raščišćavanju svojih, svojih imanja, s druge strane imamo neodgovorne pojedince, imamo ljude koji podmeću. Kad govorimo o tim podmetanjima, da li postoji... Koje su kazne? Da li se rješavaju te stvari? Da li su kažnjeni ti ljudi na neki način? Ba, evidentno da kaznene odredbe nisu evidentne, da nisu dostatne. Naime, ja sam siguran da naš mentalitet, naš čovjek, nažalost, razumije samo drastične kazne. Kažnjavanje nije dobra mjera, ali očigledno da u kaznenom zakonu, kad se tiče ova materija, trebalo bi neke stvari mijenjati. Ja sam zapravo prije nekoliko dana razgovarao sa ravnateljom uprave za civilnu zaštitu i vatrogastvo Hercegovačko-neretvanske županije, gospodinom Ćubelom, koji mi je kazao kako već iz jedinica lokalne samouprave dolaze prijedlozi za neke drastičnije mjere koje na razini uprave trebamo proanalizirati, moguće sa njima upoznati vladu i tražiti načina kako da lokalnim parlamentima, općinskim vijećima, jedinica lokalne samouprave, općina i gradova, moguće i županijskoj skupštini, dakle, uputimo neke prijedloge kako zapravo da stanemo na kraj neodgovornima koji, unatoč tomu što imamo, kao što rekao, propisane odredbe kaznene, nastavljaju sa ovim neodgovornim ponašanjem. Znači, i kada se konkretno utvrdi počinitelj i kada se njega pronađe i kada se utvrdi njegova odgovornost, čini mi se da te kaznene odredbe i sankcije nisu dovoljne da se to ne bi ponovno događalo. Evo, imamo još malo vremena. Kažite mi, na kraju smo marta, dakle, spomenuli se da ta sezona požara nije još nastupila. Kako se pripremiti, kakvu poruku uputiti i ljudima, građanstvu za predstojeće mjesece? Evo, već sad imamo sušni period. Ko zna u stvari šta nas čeka u narednim mjesecima? Da, ja sam već rekao, dakle, ovo je neuobičajeno rano za ovoliku količinu požara u našoj županiji. Mi nismo proteklih godina u ovim mjesecima imali ovakav broj i ovakav intenzitet požara odavno. Pred nama je, kao što rekao, tek požarna sezona. Ja sam već jednom, čini mi se, rekao što nas zapravo očekuje u 6., 7. ili 8. mjesecu, to samo dragi Bog zna. Zato je bitno i dalje kontinuirano pozivati sve nas na odgovornost, a što se tiče naših vatrogasnih postrojbi i ljudi koji su i ovih dana na terenu, oni će učiniti maksimum. Mi smo u našoj upravi za civilnu zaštitu i vatrogastvo napravili određeni iskorak. Opremili smo sa nekoliko vozila svaku jedinicu lokalne samouprave i one druge opreme za vatrogasce na zemlji imamo, čini mi se, u ovom trenutku dovoljno. Ali ono što je zahtjev svih zahtjeva kad je u pitanju požar, to su letjelice i gašenje iz zraka. O tome bismo mogli praviti neki drugi razgovor, neku drugu emisiju. Ja ću samo podsjetiti da se naša županija već nekoliko godina kontinuirano zalaže da napravimo nekakav način po kojem će ili naša županija, ili više županija, ili federacija, ili pak država, dakle, kupiti neka sredstva za gašenje iz zraka, jer čini mi se da dogod to ne uradimo, imat ćemo problem sa gašenjem, vjerujući da će se istodobno naći nekakav drugačiji model zapovijedanja kod gašenja požara u smislu toga tko, kada, kako i na koji način može dati zapovjed da se momci iz oružanih snaga Bosne i Hercegovine, koji uvijek pokazuju spremnost pomoći, mogu podići u zrak i pomoći gasiti. Hvala lijepo, gospodine Pavlović, što ste bili s nama. Nadamo se da će biti što manje ovakvih priča, da će vatrogasci imati što mirnije ljeto. Hvala još jednom. Hvala vama, svako dobro i hvala Bogu da je malo kiše u Hercegovačko-neretvanskoj županiji i ona će ovaj značajan broj požara, čini mi se, ovaj put ugasiti. Hvala još jednom. Pero Pavlović, portparol vlade Hercegovačko-neretvanskog kantona, bio je s nama.